بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم، ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripada uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle šanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallame, njegovu porodicu, drugoga sahabi i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahume amin. Gospodar nebesa i zemlje nas je putem njegovog plemenitog govora podučio kako i na koji način čovjek može ostvariti lijep i srećan život na dunjavku. Pa je kazao i obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve selleme da on uzvišeni azza ve džalle kaže: "Femen ittaba'a hudaya fala yadillu wala yashqa." Onaj koji slijedi mene, kaže gospodar nebesa i zemlje, moju uputu, neće biti na zabludi ili u zabludi i neće biti od onih koji su nesretni. Ovo je poruka gospodara svih svjetova za sve one koji vole lijep život na dunjalu koji je na ahiretu. Oni koji žele da budu sretni i daleko od nesretnog života. I oni koji žele da budu na uputi i daleko, daleko od zablude. Međutim, da bi se ovaj kuranski ajet ostvario u našim životima i da bismo zaista imali srećan život, da bismo bili na uputi, neophodno je da imamo dobro, lijepo i čisto srce. I najavili smo za večeras da ćemo nešto govoriti o srcu i na taj način, ako Bog da, napraviti jedan uvod za naša druženja u toku mjeseca Ramazana, kako bismo bolje stvari razumjeli koje su oko nas, u nama i kako bismo se na najljepši mogući način približili gospodaru svih svjetova. Svjedoci smo da kada čovjek ima problema sa srcem, alarmira se čitava porodica. Ne samo on, nego čitava porodica. Znači, nastaje jedno hotimično stanje, jedna uznemirenost unutar samog čovjeka koji ima problem ili neku bolest vezano za njegovo srce, a također nije ni njegova porodica u miru i na miru. Iz kojeg razloga? Iz tog razloga prvo što čovjeku dođe jeste da je srce jako bitan organ. Ukoliko taj organ stane, staje i život. I onda čovjek daje sav svoj napor, sav svoj trud da bi toliko koliko sanirao to srce. Da bi po percepciji našoj još koji dan ili koji mjesec ili godinu imali prilikom tog saniranja srca. I onda se uvijek plašimo ukoliko je došlo do nekakvih bolesti, idemo na preglede, onda se pridržavamo svega onoga što nam kažu kardiolozi vezano za naše srce. I onda smo precizni u tim stvarima zato što se bojimo za svoj život. Međutim, kada bi ljudi vodili računa o duhovnoj higijeni i čistoći njihovih srca, zaista bi postigli velike benefite i na dunjaluku i na ahiretu. I pitanje za nas jeste: koliko pridajemo pažnje našim srcima, onako kako nam je to došlo u Kur'anu i sunnetu Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Često možemo čuti od ljudi ili u razgovoru sa ljudima da ljudi nemaju potrebe da idu u džamiju, nemaju potrebe da uče Kur'an, nemaju potrebe za ovim, za onim, jer oni imaju čisto srce. To često možemo da čujemo od ljudi kad mu predložimo da bi trebao da bude dio džemata, da bi trebao da pada Allahu te barake o ta'ala na seđdu, ili kada ga neka predaja pogodi,
Onda on kaže, bolim, ima ja čisto srce. Ja s tim nikakve veze nema. Imam čisto srce. Šta je zapravo u definiciji čisto srce? Jako bitna stvar. Čisto srce jeste ono srce u kojem se ne nalazi bilo kakva vrsta širka. Znači da u našim srcima ili ljudskim srcima nema nikakvog širka. Da nema mnogoboštva. Da nema nevjerstva. Da u našim srcima nema mržnje. Da u našim srcima nema zlobe. Da u našim srcima nema nikakve negativnosti. Kada se srce očisti od svega toga, onda je znak da je to srce ispunjeno vjerom u Allaha i u poslanika sallallahu alaihi wasallam. I čisto srce jeste srce koje se istinski predalo Allahu subhanahu wa ta'ala u potpunosti, beskompromisno, koje se odazvalo gospodaru i poslaniku alaihi salatu wasalam. I u tom srcu se samo nastanjuje i produbljuje ljubav prema Allahu i poslaniku. To su čista srca. Sve drugo, gdje god ima širka, gdje god ima nevjerstva, gdje god ima zlobe, gdje god ima licemjerstva, gdje god ima mržnje, gdje ima mržnje prema gospodaru nebesa i zemlje, gdje ima mržnje prema propisima gospodara i prema onome čime je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao, prema bilo kojem propisu, daleko je to srce od čistog. I šta je na čovjeku? Na čovjeku je da se liječi, da traži lijek za svoje srce, ako želi uspjeh na dunjaluku i na ahiretu. Jer pazite, ovo srce koje mi nosimo itekako igra veliku ulogu za nas, za naš život na dunjaluku, za našu završnicu sa dunjaluka, a Boga mi za naše proživljenje i stajanje pred gospodara svih svjetova. Želim da večeras spomenem 5 ili 6 stvari zašto nam je bitno da čistimo svoje srce. Zašto nam je to bitno? Zapravo to čišćenje koje se odigrava u samim nama, u našim dušama, u našim srcima, kako to i na koji način gospodar nebesa i zemlje posmatra. I kako poslanik sallallahu alejhi ve selleme i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in to ocjenjuju. Prvo, srce je najbitniji organ u ljudskom tijelu. To je ono što prvo moramo znati. Znači, to smo na početku spomenuli. Znači, koliko čovjek je uzbuđen onog momenta kada ima problema sa njim, kad ima nekakvu bolest. I kada čovjek zna, vjernik zna, da je srce najbitniji organ u ljudskom tijelu, onda on u odnosu na svoje srce zauzima i tekako ozbiljan gard. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme nas je podučio preko njegovog plemenitog govora i kazao, zar se u tijelu ne nalazi jedan organ? Zar se u tijelu ne nalazi jedan organ? Koji? Ako je zdrav, zdravo je cijelo tijelo. Ako je taj organ bolestan, pokvaren, bolesno i pokvareno je cijelo tijelo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zar to nije srce? Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. Vidimo ovdje kako poslanik daje do znanja koliko bogobojazno srce, čisto srce utiče na sve organe, zapravo na život čovjekov. Njegovo djelovanje prema gospodaru, njegovo djelovanje prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, općenito prema ljudima, prije svega prema dinu. Znači, ono srce koje je zdravo, ono se odražava na kompletan čovjekov organizam i njegove smjernice i odrednice prema gospodaru i prema poslaniku, prema Allahovoj tebareke u ta'ala knjizi, prema njegovom dinu. Kada se srce pokvari, onda se pokvari čovjek u cijelosti. U cijelosti. I onda nema nikakvog osjećaja ni prema Allahu, ni prema poslaniku, ni prema propisima. Niti čovjek mari za bilo koji poziv od gospodara svih svjetova. Sve jedno mu je. Nema nikakvog osjećaja. Apsolutno nikakvog osjećaja. Za razliku
od onog srca koje je bogobojazno, koje je čisto i koje navigira čovjeka da njegova smjernica je prema gospodaru i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kako kaže Ebu Hurajra, kako nam to lijepo pojašnjava ove riječi poslanika alejhi salatu ve selam, gdje Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže: srce je vladar. Srce je vladar. A ostali organi su vojska. Ako je vladar dobar, čist, pravedan, ispravan, onda je ispravna ili bit će ispravna njegova vojska. Ako je vladar pokvaren, ako je vladar nepravedan i posjeduje kod sebe negativnosti, onda vojska njegova je potpuno ista. Vojska se navigira ili onaj, oni su oni koji prate svoga generala ili svoga, znači svoga vladara. I u ovoj situaciji, shodno riječima poslanika i ovim riječima Ebu Hurajre radijallahu an, na čovjeku je da poradi na svom srcu, da radi na svom srcu, da vidi da li mi u našim srcima imamo zlobe, imamo li u našim srcima mržnje, imamo li u našim srcima licemjerstva, ima li u našim srcima nevjerstva, ne daj Bože, ima li širka, ima li negativnosti koje nas navode da budemo u borbi protiv Allaha i poslanika. Ukoliko ima toga, onda moramo da se liječimo. Wallahi, ovo liječenje nam je mnogo preče i bitnije nego da imamo ovu nekakvu tjelesnu bolest vezanu za srce. Mnogo bitnije. Zašto? Zato čovjek koji je vjernik, pa ako ima i problema sa srcem, pa to bude sebe da preseli, izgubio je dunjalu, kad dobio je ahiret. I uživa u vječnosti. Ali ako se srce pokvari i tako dočeka gospodara nebesa i zemlje, izgubio je dunjalu, a izgubio je ahiret. I vallahi, velika, velika šteta. Pa moramo imati viziju, zapravo imati u svojim prsima i u svojim mislima da je srce najbitniji organ u ljudskom tijelu. Ono što je također jako bitno za čisto srce jeste da uzvišeni gleda u ljudska srca. Ovo je stvar koja čovjeka i svijest da gospodar nebesa i zemlje gleda u ljudska srca, da se čovjek popravlja. Oni koji imaju određene negativnosti ili ih kriju od vjernika, pa i oni koji nisu nešto, Bog zna, vjernici, ali imaju određene negativnosti, oni to kriju da ne dopre do ljudskih srca ili do ljudskih pogleda. Znači, kriju. Radi li oni na popravljanju ili ne, ali kriju, imamo takvih srca. Međutim, zamislimo kada bi vjernik imao takvu svijest, da zna da ima u svom srcu negativnosti, a da gospodar nebesa i zemlje je kazao poslaniku alejhi salatu vesselam da gleda u njegovo srce, kakav bi onda odnos čovjekov trebao da bude prema svom srcu i prema gospodaru svih svjetova? I te kako da radi na svom srcu. I te kako da radi na njegovom čišćenju, da čisti svoje srce. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: doista Allah ne gleda u vaša tijela i likove. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: doista Allah ne gleda u vaša tijela i u vaše likove. To se Allaha ne dotiče. Naš izgled, naša tijela, hoćemo li danas lijepo izgledati, jesmo se očešljali, nismo se očešljali. Jesmo se našminkali, nismo se našminkali. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ali gleda u vaša srca i vaša djela. To je ono što interesuje gospodara nebesa i zemlje. Ono što se tiče gospodara nebesa i zemlje. Naša djela i naša srca. Međutim, ono što je realnost jeste da ljudi toliko pažnje pridaju svojim izgledima. Vodimo računa kako ćemo izaći iz kuće. I to je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ali su ljudi postali robovi toga. Ne možemo da izađemo u kupovinu zato što nećemo tonu šminke staviti. Ne možemo bilo koji korak učiniti da ne bude sve cakum, pakum i tako dalje. Međutim, da li vodimo računa kada izađemo iz kuće da pogledamo ovako u svoje srce,
da ga poslušamo i da kažemo možda da su to naši posljednji koraci ka tom našem cilju kojeg smo u tom momentu postavili. Da li smo, kada pogledamo i sagledamo realnost, jesmo li zadovoljni kao ono kad stanemo pred ogledalo, dobro se sredimo i kažemo, e to je to, sad mogu da izađem iz kuće pred narod. Imamo li takvu svijest da pogledamo ili da nam se ogleda naše srce u to neko ogledalo i da mi to poslušamo ili oslušamo i da vidimo, e to je to, sa ovim je gospodar nebesa i zemlje zadovoljan. Sa ovim dijelima koje radimo, gospodar nebesa i zemlje nam je zadovoljan. Mislim, koliko je onih koji u ovom prvom dijelu hadisa, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje do znanja da Allah ne mari ili njega to ne interesuje. Likovi, izgled, a koliko čovjek postaje rob svega toga. A gospodaru to nije bitno, ali na koncu se dokažnjava i to debelo. Zato moramo imati svijest da gospodar gleda u naša djela. I ne bismo smjeli dozvoliti da naša srca budu prljava, naša djela pomiješana sa svim i svačim, a da gospodarov pogled biva na to nešto što je prljavo. A na koncu se vraćamo njemu uzvišenom i za to ćemo debelo odgovarati. Čisto srce je odlika najboljih ljudi na zemlji. Čovjek koji ima čisto srce, on pripada u kategoriju najboljih ljudi. Šta nam je dokaz? Dokaz za to. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan je o najboljim ljudima, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: to je onaj svaki koji ima srce mahmum. Srce mahmum i iskren jezik. Pa su ashabi odgovorili ili kazali poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: Allahu poslaniče, znamo šta je iskrenost, ali ne znamo šta je mahmumul qalb. Odnosno, šta je to srce mahmum? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: to je srce koje je bogobojazno, srce koje je čisto od grijeha, srce koje je čisto od nepravde, srce koje je čisto od zuluma i nepravde i srce koje je čisto od mržnje i zlobe. Od mržnje i zlobe. E to je mahmumul qalb ili srce mahmum. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to opisao? Da srce mora biti bogobojazno, da je ispunjeno bogobojažnošću. A kada se srce ispuni bogobojažnošću, onda srce radi na sebi, odnosno čovjek radi na čistoći svoga srca. Jer iskrena, istinska bogobojaznost ne može ona biti pomiješana sa nečim što je prljavo. Bogobojaznost ne može biti u čovjekovom srcu da ima zlobe, mržnje, zavidnost ili semjerstva. Bogobojaznost bježi iz tog srca. Ne mogu biti te dvije stvari zajedno u čovjekovom srcu. Ili je bogobojaznost, ili je u pitanju nešto drugo. I vidimo da su to najbolji ljudi kod gospodara svih svjetova. Najbolji ljudi, oni koji imaju iskren jezik, koji govore samo istinu i ne boje se ničijeg prijekora. Jezik koji govori o Allahu i poslaniku. Jezik koji promovira vrijednosti. Jezik koji je sam po sebi istina, jezik koji preporučuje drugima istinu. E to je istinski i pravi jezik čovjeka, čija je strana samo istina i nema laži. A sa druge strane, mora biti srce bogobojazno i da radimo na bogobojaznosti. I da istražujemo i da tražimo kako i na koji način da povećamo bogobojaznost. Da povećamo bogobojaznost. Da tražimo metode koje su došle u Kur'anu i u sunnetu Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. I onda ove stvari koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, grije, nepravda, mržnja, zloba, znači moraju se istaniti, moraju se iskorijeniti iz naših srca. Pa njega uzvišenog molim da budemo od onih čija su srca čista i da budemo od onih koji su najbolji kod njega uzvišenog. Čisto srce je uvjet za primanje dijela. Pazite, čovjek čini ibadet gospodaru nebesa i zemlje. Ali ako srce nije čisto, ona ne dopiru do gospodara.
i od takvog dijela ili od takvih dijela nemamo nikakve koristi. Zapravo o čemu se radi? Kako je došlo kod imame Tirmizije, rahimehullah, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao da se dijela izlažu Allahu svakog ponedjeljka i četvrtka. Ovo dobro upamtimo, iako mislim da svi znamo, ali treba dobro upamtiti. Naša dijela se izlažu gospodaru svih svjetova svakog ponedjeljka i četvrtka. Svakom čovjeku bude oprošteno od gospodara svih svjetova osim onom čovjeku u čijem srcu ima, da kažemo, onaj širka ili nešto pripisujemo druga gospodaru svih svjetova, ili da u ljudskom srcu ima mržnje i zlobe prema drugim ljudima, ili muslimanima, ili onaj nemuslimanima ukoliko im se čini nepravda. Šta gospodar nebesa i zemlje tada kaže? Sačekajte. Znači, dvojica su u zavađi, čine ibadet gospodaru nebesa i zemlje. Gospodar kaže, sačekajte. Sve dotle dok se ne izmire. Ne mogu doprijeti dijela do gospodara svih svjetova. Ne primaju se kod gospodara svih svjetova. Ukoliko ima širka ili ukoliko ima zlobe ili zavađe među samim nama, dijela ne odlaze gospodaru svih svjetova. Ili kako u drugoj predaji došlo, da svakog, pored ovog prikaza, iako Allah savršeno dobro zna naše dijela, da ponedjeljkom i četvrtkom se prikazuju dijela gospodaru ili odlaze gospodaru, također ponedjeljkom i četvrtkom se otvaraju vrata džennetska, osim ovoj dvojici koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo. Pa je na nama, ukoliko ima mržnje prema vjernicima, prema muslimanima općenito, da smo sa njima u zavađi bez ikakvog razloga, nego je zavađa dunjaluk. Ništa drugo osim dunjaluk. Ako nas je akajit odvojio ili nepokornost gospodaru svih svjetova, to je druga priča. Druga priča. Ali dunjaluk nas je zavadio, a činimo gospodaru nebesa i zemlje ibadet, onda treba se zapitamo kako i na koji način će to biti predočeno gospodaru svih svjetova. Hoće li to biti primljeno? A vidimo po hadisu poslanika i njegovom plemenitom govoru, djelo nam neće biti primljeno. I onda čovjeke faktički uzaludno prolaze sve zbog ega. Pazite, prolaze na mjeseci, godine, u nečemu što nema nikakve vrijednosti kod gospodara svih svjetova, ulažemo trud, a zapravo nismo odradili ono što je trebalo odraditi sa našim srcem. Nismo ga očistili od mržnje prema svom bratu. Ima zlobe prema njemu, mi ništa nismo poradili na tom planu. Neke ga bavim. Ne želim da ga vidim. Nije rješenje. Wallahi, nije rješenje. Jer su nam u pitanju naši ibadeti. I zato čisto srce je brza spona da djela koja činimo brzo odlaze kod gospodara svih svjetova. I spona koja nam daje sigurnost da ta djela će biti prihvaćena kod gospodara nebesa i zemlje. Čisto srce koje je uvjet za prihvatanje dijela, također je uvjet uspjeha na sudnjem danu. Znači, uvjet da bismo uspjeli na sudnjemu danu jeste da nam srce bude čisto. Ako budemo došli prljavih srca kod gospodara svih svjetova, nema nam uspjeha na sudnjemu danu. Kao kaže gospodar nebesa i zemlje u suri Ešu'ara, gdje on uzvišenje Azza wa Jalla kaže: Jevme la jenfe'u malu wala banun. To je dan kada čovjeku ili općenito ljudima neće biti od koristi njihov imetak, niti njihovi sinovi, njihove porodice. Illa man ata Allaha bi qalbin salim. Osim onaj čovjek koji dođe gospodaru svih svjetova ili Allahu čista srca. Tog dana nema oslonca na ništa. Ništa ne koristi osim čistog srca. Jedino čisto srce je garant za uspjeh na sudnjemu danu. I ovo je potvrda i upozorenje od gospodara svih svjetova. Oni koji žele mir, oni koji žele spokoj, oni koji žele sigurnost, moraju se pojaviti pred gospodarom svih svjetova čistog srca. Želim sutra da preselim, večeras hoću da svoje srce vidim, da zavirim.
da ga pogledam, sagledam, da uđem u njeg i da vidim šta se zapravo nalazi u njemu. Jer možda na sabah namazu su posljednji trenuci našeg života. I onda da zapitamo sebe sa čime ili sa kakvim srcem dolazimo pred gospodara svih svjetova. Pazite da je tog dana cijeli dunjaluk naš i u našem posjedu i sve što je na njemu, vallahi neće nam koristiti. Illa men etallahe bi kalbin selim. Kako lijepo rečeno. Divan li je govor gospodara svih svjetova. Osim onoga koji Allahu dođe čista ili čistog srca. Njega uzvišenog molim da nam inša Allah budu čista srca pred gospodara svih svjetova. I ono čime ćemo završiti jeste gdje nam je također čisto srce da kažemo onaj sigurna viza za ulazak u džennet. Za ulazak u džennet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je opisivao prvu skupinu koja će ući u džennet. Vidite ovo, prvu skupinu poslanik sallallahu alejhi ve selleme opisuje koja će ući u džennet. Kako je opisao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, Allah molim da nas učini od tih. Među njima nije bilo sporova. Među njima nije bilo sporova. Nije bilo nesuglasica niti međusobne mržnje. Oni su bili poput jednog čovjeka. Vidite kako opisuje prvu skupinu koja će ući u džennet. Koji je njihov opis? Nema mržnje. Nema mržnje. Nema sporova na zemlji. Nema nesuglasica. Da te nesuglasice nas odvoje i naprave neprijateljstvo među nama. I pazite, kada vjernici uspiju unutar svoje kuće, da je porodica bez van porodice. Kada imamo zajednicu ili džemat, toliko srca, toliko tijela, ali im se Allah smiluje kao što se smilovao poslaniku i ashabima, bili su kao jedan čovjek. Što bi rekli naši stari, dišu jednom dušom. E to je ono što je garant prvoj skupini. A vidite kako nas gospodar nebesa i zemlje također obavještava. Kakva je osobina, pored ovih osobina, gospodar nebesa i zemlje na dva mjesta u suri Al-A'raf i u suri Al-Hijr nam daje do znanja kakav je opis onih koji će nastaniti dženet i kaže وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ kaže gospodar nebesa i zemlje i mi smo iščupali iz njihovih srca. Ovako opisuje stanovnike dženeta. Mi smo iz njihovih srca iščupali zlobu. Zlobu. Iz tog razloga su nastanili dženet. U istoj ovoj formi, samo sa dodatkom, u suri Al-Hijr, kaže mi smo isčupali iz njihovih srca zlobu ihvanan ala sururim mutakabilin. Oni su prava braća, jedan uz drugog i jedan prema drugom okrenuti u dženetu. Gdje će sa divljenjem gledati sa punom ljubavlju jedni prema drugima ili jedni u druge. Vidite kako opisuje gospodar nebesa i zemlje stanovnike dženeta. Šta to znači? Da ukoliko ne budemo izvadili zlobu jedni prema drugima, mržnju jedni prema drugima, sve ono što je negativno jedni prema drugima, nećemo nastaniti dženetske lepote. Nećemo. I nećemo imati počasti koji je gospodar nebesa spominje u njegovom plemenitom govoru i poslanika alejhi salatu vesselam. U tom svjetlu njega uzvišenog molim da očisti naše srca, da nas pomogne da radimo na čišćenju naših srca. Da inšala ovaj mjesec Ramazan uđemo čistih srca. Da iz njega izađemo iz mjeseca Ramazana još čistiji, još bolji. A da na dan našeg preseljenja i povratka uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje bude ekspanzija čistoće naših srca. I njega uzvišenog molim da nas proživi u društvu poslanika sallallahu alaihi wasallam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alaihi međma'in, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja doba jeste hvala Allahu gospodaru. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.